Pozdrav i hvala vam što pratite podcast i kanal Melos produkcije. Moja današnja sagovornica je psihološkinja Dijana Milošević, direktorica javne ustanove Kakaritska gora. draga Dijana, dobrodošla i hvala ti puno. Hvala vama na pozivu. Moje zadovoljstvo je što danas imam priliku da razgovaram sa vama i da sa vašim gledocima podijelim svoje iskustvo u radu. Uh, odmah si prihvatila poziv za uh gostovanje i za ovaj razgovor o veoma značajnim a, temama, ali nije bilo uopšte lako da se dogovorimo ni oko datuma, ni oko satnice. Često si mi govorila da, da si u da imaš dosta posle, prije podne i popodne i znali smo da se čujemo i u večernjim satima i onda sam ja razmišljala a, da li Dijana ima radno vrijeme prosto i da li to što je toliko a, na poslu i što toliko radi da li posmatrati kao dobru stvar ili kao lošu stvar u smislu um, posvećenosti poslu s druge strane da li to što je do, mnogo na poslu znači da je i korisnika psihoaktivnih substanci sve više i da se i te bolesti zavisnosti nekako pojavljuju se neke nove i prosto da li se može posmatrati kao dobro i loše ili je to jednostavno ne možemo tako crno bijelo i to je to je jedan proces, stari, i to je veoma komplikovan. Pa ima svega toga pomalo i ne možemo posmatrati baš crno-bijelo, ali kao što ste rekli, ovaj nema baš radnog vremena u smislu da je ograničeno, da prosto rad sa zavisnicima je veoma kompleksan i naši klijenti i klijentkinje su smješteni u javnoj ustanovi 24 sata, 365 dana i negdje ne možemo da ograničimo svoje radno vrijeme na 8 sati, da često zbog same problematike i procesa oporavka kroz koje oni prolaze tokom tretmana od nas zahtijeva da budemo i duže prisutni na poslu. Kod mene je to vrlo specifično s obzirom da pored toga što sam direktorica javne ustanove, ja sam ostala u terapiji sa svojim klijentima tako da često dok završim dio papirologije vezane za management, imam i dio koji se tiče direktnog rada sa klijentima koji su na tretmanu, tako da ja u toku dana čak više od 10 sati provedem na radnom mjestu, ali na neki način vrlo svjesno i svjesno se odričem možda i nekih svojih potreba zarad većeg cilja, a to je upravo da pomognem ljudima koji imaju problem bolesti i zavisnosti, da se suoče sa svojim problemom, da ga riješe i da postanu funkcionalni članovi društva. Javna ustanova Krakaricka gora je ustanova za smještaj, i rehabilitaciju i resocijalizaciju korisnika psihoaktivnih substanci, odnosno ustanova specijalizovana za tretman bolesti zavisnosti. Možda nemaš radno vrijeme, uobičajeno radno vrijeme, ali zato dobijaš neke poruke koje su vrijedne ali tako, svakog, svakog minuta koji koje provedeš više na poslu i to nisu minuti, to su sigurno sati, dani. Ovo je jedna veoma specifična rođendanska čestitka i ide ovako. Draga Dijana, tačno ne znam kako da svu ljubav, privrženost, zahvalnost i pripadanje sažmem u su čestitku za tebe. Ti si vjerovala u mene, borila se sa mnom i za mene, posticala najbolje u meni, pružila bi toplinu, povjerenje i sigurnost, udahnula mi slobodu i podarila novi život. Želim ti da ti život uzvraća ljubavlju, pažnjom i radošću koje si ti nesebično pružala drugima. Želim ti da budeš najbolja verzija sebe, da privlačiš onako divno kao što zračiš. Srećan ti rođendan, ljubavlju i poštovanje. Evo i sad su se kod mene probudila neke emocije na tu rođendansku čestitku upravo takva poruka negdje je i moja dodatna snaga da radim svoj posao i da znam da sam na pravom putu ovaj, rad sa zavisnicima je vrlo kompleksan u tom smislu da nije dovoljno samo koristiti različite tehnike u psihoterapiji i omogućiti im da se suoče sa svojim problemom, da, da, prepoznaju uzroke zbog koji su razvili bole zavisnosti, da vide koji je njihov novi smisao života, nego njima upravo pored toga potrebno i da osjete sve ove stvari koje je i klijentkinja napisala u mojoj česti za rođe dan, a to jeste da osjete da su prihvaćeni, jer dosta često do trenutku s oni bivaju odbačeni zbog načina života koje žive zatim također im je važno da osjete ljubav povjerenje i podršku i negdje se trudimo da uh, oni u javnoj ustanovi osjet, osjećaju se kao u svojoj drugoj kući a sa druge strane da nas koje radimo sa njima gledaju na neki način uh, kao članove porodice i dosta često uh, klijenti i klijentkinje koje završe tretman koji otpočnu svoj život uh, napolje uvijek se rado vraćaju kod nas u smislu da nas posjete, da popiju kafu, da podijele neke lijepe stvari koje im se dešavaju u životu i upravo kada mi vidimo njihov oporava kada ja lično vidim da sam doprinijela nekome da oformi porodicu, da se vrati na pravi put, da vidim osmijeh na njihovim licima ili na licima njihovih porodica, onda je to stvarno dodatna snaga i zato ja mogu da kažem da nema tih materijalnih stvari koji mogu da da nadomjeste onaj osjećaj koji ja dobijem kada vidim da je nekome moja pomoć dobro došla i da ju je iskoristili na pravi način i naravno da moja najveća nagrada za moj rad su upravo ovakve poruke kao što ste pročitali. Da, ovo je samo jedna od, od, od ovaj mnoštva poruka i prosto nije bilo lako ni izabrati jer uh, Svaka je specifična, svaka nosi neku, neku, neku ličnu, li, ličnu priču, neki, neki lični uh, pečat ljudi koji su uz tvoju podršku i tvojih kolega i cijele ustanove uspjeli da se, da se izbore sa, sa situacijom i se, u stvari sa bolešću ko, u koju su. Ovaj, tako je mi negdje da, da kažemo ovaj, s njima prolazimo cijelokupan njihov život od trenutka naravno kada su bili u prvom kontaktu sa substancom, ali također prolazimo jedan dio vraćanja u njihovu prošlost, u njihovo odrastanje, tako da se upoznajemo sa njihovom strukturom ličnosti, jer ono što ustanova nalaže jeste da nije dovoljno da se ostavi substanca, već je neophodno da se promijeni sama ličnost i da se promijeni životni stil i zato je vrlo kompleksno raditi sa ovom populacijom, jer ja često kažem, kada od os neke osobe tražimo da promijeni jednu stvar kod sebe, pa osoba ima otpor i teško je da promijeni to kod sebe. Zamislite kad zavisnik koji dođe da potraži e, proces rehabilitacije mora da promijeni cjelokupan svoj život, cjel sva uvjerenja koja su do sada bila prisutna kod njega i prosto tu ima dosta i suza i smijeha i negdje e, mogu da kažem stvarno da e, mi na neki način i predstavljamo korektivne roditelje njima i pokušavamo da kroz proces psihoterapije ovaj, ispravimo eh, i neke greške koje su nastale u samom procesu odrastanja. Ovaj, negdje eh, ja kao terapeut volim da kažem da ono što je ljekovito nisu same tehnike koje terapeut koristi, nego upravo odnos koji ima sa svojim klijentima. I iz tog razloga, negdje eh, klijenti eh, u javnoj ustanovi eh, eh, od strane mene se osjećaju jako prihvaćenima gdje negdje, i od strane mojih kolega naravno i negdje to je prvo mjesto gdje nisu odbačeni zbog toga što su radili gdje razumijemo sve njihove greške ali naravno utičemo da moraju da osvijeste sve te disfunkcionalne, disfunkcionalne odnose koji su imali da su suoče sa svim posljedicama i da unutar sebe pronađu da kažem jedan smisao jer često osobe koje uđu u problem bolesti i zavisnosti u nekom trenutku svog života, gube smisao života i ja to volim da objasnim jedan vrlo plastičan primjer da često kada radim sa klijentima oni kažu da osjećaju jednu određenu prazninu i ta praznina nije nastala samo u aktivnoj fazi nego ta praznina postoji i prije ulaska u problem sa substancama i upravo oni na pogrešan način kroz substanci pokušavaju da popune tu prazinu, pokušavaju da budu cjeloviti, a kroz rad, kroz psihoterapijski rad u javnoj ustanovi tražimo adekvatno da, da, da. Da kažem adekvatan dio koji će popuniti tu prazninu i da više nikada u životu ne uzmu bilo koje sredstvo zavisnosti da bi popunili da kažem osjećaj praznine koji oni nose sa sobom. Tako da ovaj, ja uvijek kažem da je važno da u oporavku, u abstinenciji osjete određeno zadovoljstvo i onog trenutka kada ne ono osjete zadovoljstvo životom i kada postave određene životne ciljeve onda u stvari počinje i ta stabilna da. abstinencija zbog koje su došli kod da. nas. Um, mi ćemo svakako pomenuti i, ovaj, i te neke faktore koji, koji utiču um, da se uopšte um, ovaj, da se pokrene taj, taj neki mehanizam koji kasnije ovaj, vodi do do, ovaj, do biljnijih stvari do, do samih bolesti, zavisnosti, ali i programe koje, koje ovaj, koji postoji, sve te neke specifičnosti u stvari tog cijelog jednog procesa oporavka koji postoji na Kakaritskoj gori, ali pala mi je na pamet jedna, jedna, ovaj stvar kad sam sa kolegama dogovarala ovaj, uh, negdje uh, tvoje gostovanje i, i, ovaj razgovor sa tobom i sad rekla sam hajde istražit ću ja neke stvari doći ću od nekih informacija ali vi ste upoznali Dijanu uh, recite mi nešto uh, ovaj, o njoj generalno onako utisci i sad uh, svi su se složili um, Diana je super profesionalna i odličan je sagovornik i vrlo je spremna da, da sarađuje, da izađe u uh, ono, susret i sve to. I uh, obavezno je pitaj kako su kupovali kozu. <laughs> ja sam bila ono kao dobro, kao pitaću, ali na prvu uopšte nisam shvatila š, zašto da pitam i šta uopšte sve to... Uh, Znači, sad sam u kratkim crtama od tebe čula, ali ovaj, voljela bih detaljniju priču, ali ne o tome kako ste kupovali, nego zašto ste kupovali kozu. <laughs> I koji je, ko, u stvari, uh, na simpatična priča, u stvari ima jedan, jedan uh, širi kontekst i jednu mnogo uh, dublju i, i značajniju, značajniju priču koja stoji iza, iza ovaj priče o kozi. <laughs> e, tako, evo, sad je i mene nasmijela da kažem ovaj, e, ta priča vezana da je interesantno i, i vašim kolegama bilo dakle koze na Kakaritskoj gori. <laughs> ovaj, u sklopu jeli, procesa tretmana, bolesti i zavisnosti, kod nas imamo više, da kažem, e, programskih aktivnosti. Jedna od programskih aktivnosti je radno okupaciona terapija e, u okviru koje imamo veliki broj radionica, ovaj, s obzirom da nekako gledam da imamo veliki izbor radionica jer prosto naši klijenti imaju različita interesovanja i negdje prateći ta njihova interesovanja otvaramo i različite radionice. I upravo prošle godine javila nam se ideja da oformimo mini farmu s obzirom da naši klijenti žive 24 sata u ustanovi i da imaju radno okupacijnu terapiju kao obaveznu aktivnost u sklopu programa koji ovaj Odlučili smo da oforimo minu, e, mini farmu tako da pored koza imamo i kokoške. E, I naši klijenti koji pokažu afinitet za brigu o životinjama u sklopu radno-okupacijane terapije e, vode računa. Ono što mogu da kažem da podjednako vode računa i klijenti i klijentkinje i negdje e, to ima više struki značaj. Prvo e, zavisnici su osobe koji nažalost imaju za sebe veliki Broj godina provedenih u aktivnoj fazi i često za te godine aktivne faze oni nemaju razvijene radne navike. I da kažem upravo kroz angažman u različitim radionicama, oni po prvi put stiču određene radne navike, imaju svoju odgovornost i obaveze koje moraju da ispunjavaju. I da kažem, upravo i mini farmi i ostale radionice imaju veliku ulogu u svemu tome. A zatim je vrlo važno psihološki da razviju i osjećaju o drugima i ne to samo brige o ljudima, mm -hmm. nego brige i o životinjama i da često da ako su spremni da pokažu brigu e, o životinjama onda ovaj, oni mogu i da rade i razvijaju brigu i o drugim e, o bićima u koje spade naravno da, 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 i ljudi, da. E, tako da naši e, klijenti i klijentkinje e, veoma aktivno učestvuju u e, da kažem razvoju naše mini mm -hmm. farme, tako da mi imamo i proizvode, mm -hmm. imamo kozije mlijeko, ovaj, često ovaj, imamo i surutku i imamo i naš domaći sir i pošto znate da je jedna od posljedica upotrebe heroina, intervenazno unošanje heroina, dovodi do toga da veliki broj klijenata koji su heroinski zavisnici i imaju i problem eh, sa hepatitisom C i ovaj, oni upravo piju eh, surutku kao je jedan od načina da pripreme svoj organizam za sam proces liječenja hepatitisa C, tako da ih negdje učimo i koliko je značajno da, da uzimaju zdravu hranu i da na taj način poboljšaju i svoje fizičko zdravlje. A što se tiče ovaj, e, radionice, naravno da ima oni koji su zainteresovani, ima i oni koji naravno ja, ne to je, vide sebe je tako, u dobro, tome. Godim, prosto ponuđeno uh, pa je I po uh -huh. procjeni stručnih lica i po procjeni referenata za radno na terapiju, kažem imamo veliki broj radionice i onda negdje gledamo i afinitete naših klinata i klijentkinja i negdje u narednom periodu eh, želimo da ta farma preraste u mnogo više u smislu da ćemo raditi ukoliko nam bude, budu financijske mogućnosti, da ćemo moći da uđemo i proizvodnju sapuna od kozijeg mlijeka, tako da u stvari je cilj svega toga da oni razviju radne navike i da možda ovaj, postanu i konkurenti na tržište rada, ali prije svega da i oni vide da mogu da naprave neki doprinost i da vide produkte svoga rada. I stvarno mogu da kažem da klijenti kada da li u minifarmi ili u kreativnoj radionici ili stolarskoj radionici ili u krojačkoj radionici naprave neko, neko svoje dijelo i kada dobiju pohvalu za to, kada vide kako izgleda taj gotov proizvod da oni stvarno budu srećni jer nažalost iza sebe imaju veliki broj godina kada nisu mogli napraviti ništa osim nažalost loših stvari za sebe i za druge. A pored ovih radionica nekako otišli smo na njih, hajde sad malo samo da se, da se vratimo na taj neke početne korake uh, kada, su, kada je u pitanju o, oporavak i startovanje liječenja, prosto m, kako je organizovana javna ustanova Kakarijska gora u smislu da li postoje neki um, paviljoni odnosno da li su koji sve programi u stvari za koje bolesti pardon zavisnosti postoje postoje ovaj programi i, i na koji način se um, tretiraju generalno bolesti zavisnosti? E, javna je ustanova, ustanova socijalne zaštite i cilj je pružanje psihosocijalne pomoći i podrške osobama koje su razvile bolest zavisnosti e, da kažem tretiramo tri vrste zavisnosti e, zavisnost od psihoaktivnih supstanci odnosno droga zavisnost od alkohola i zavisnost od kocke međutim ono što iskustvo u radu pokazuje da je e, najčešće prisutna politoksikomanija a to znači znači zavisnost od više različitih supstanci Javna ustanova se sastoji iz dva sektora, iz sektora za tretman zavisnika i sektora za tretman zavisnica i oni su prostorno odvojeni paviljoni, a program u javnoj ustanovi se sastoji iz da kažem, dvije faze. Imamo ovaj rezidencijalna faza tretmana koja traje 12 mjeseci za tih 12 mjeseci klijenti i klijentkinje su smješteni u javnoj ustanovi i u tih 12 mjeseci prolaze tri faze. Prva faza je faza adaptacije koja traje mjesec dana od datuma prijema klijenta i klijentkinja na tretman i u toku tih mjesec dana se klijent i adaptiraju na uslove boravka, preispituju svoju motivaciju za oporavkom, za promjenom, a nakon i postepeno, naravno i u tim početcima faze adaptacije, ulaze u fazu rehabilitacije i fazu resocijalizacije a e, nakon završetka 12 mjeseci rezidencijalnog tretmana e, klijenti ulaze u fazu nerezidencijalnog dijela tretmana kada oni e, odlaze svojim kućama i po pozivu stručnih lica dolaze tri puta mjesečno na prisustvo na grupnim i individualnim terapijama i također e, u, kada dolaze u javnoj ustanovi vrši se testiranje na prisustvo e, psihoaktivnih substanci i alkohola. Mogu da kažem da program traje znači ukupno dvije godine i da, pored toga što radimo na izmjeni strukture ličnosti, radimo i na samoj procesu resocijalizacije klijenata i klijentkine, njihovoj reintegraciji u samodrušu u koje pripadaju. Tokom, da kažem, osnov rada, naravno je grupna individualna psihoterapija. U javnoj ustanovi radi jedan multidisciplinarni tim stručnjaka, to su psihijatri, psiholozi, socijalni radnici, specijalni pedagozi e, i oni pored svog osnovnog obrazovanja su završili ili su završnim edukacijama iz različitih psihoterapijskih škola, tako da o, naš program jeste baziran na adapti, baziran na 12 koraka, ali adaptiran u skladu sa psihoterapijskim pravcima koje su završili ili završavaju stručna lica koja rade u javnoj ustanovi. Također tu moram da spomenem i da imamo i referente za radno okupacijnu terapiju koju vode sve ove radionice, radionice koje uh -huh. postoje i također e, imamo profesora sporta i fizičke kulture koji vodi sportske aktivnosti e, znači negdje akcenat je ne samo na e, jednom domenu funkcionisanja već uh -huh. imamo, e, uzimamo veći e, spektar e, i ono što mogu da kažem da radimo kako na e, psihološkom domenu funkcionisanja, tako i na fizičkom ali i na e, duhovnom e, jer bez rade na svim tim e, da kažem domenima funkcionisanja ne možemo da napravimo adekvatnu priču. Da. A, mislim bez sad neke potrebe da se generalizuje, računam da su sve to nekako zasebne priče i, i neka, ovako individualno obojene i sve to, kako izgledaju ti neki prvi kontakti vaši sa, sa ovaj sa, uh, sa korisnicima prosto, da, da li tu postoji neka, tako da kažem neka procedura koja je uvijek nešto što je standardno pa se kasnije iskristališe spram potreba nešto što kasnije je specifično ali taj neki prvi, prvi ovaj susret kako oni obično da, da, li, da li vas ljudi um, prvo možda kontaktiraju telefonom da nešto saznaju pa onda dolaze ili možda dolaze sami krijući ne znajući ustvari ono ne žele da iko zna da su tu ili s članovima porodice prosto, prosto kak, kakvi su ti neki neki prvi kontakt? ima, da kažem, više načina. Ovaj, dešava se da i potencijalni klijenti i klijentkinje sami kontaktiraju ustanovu. Dešava se dosta često da su i porodice te koje ostvaraju prvi kontakt sa nama. Dešava se i da dođu na osnovu preporuke nekih od naših klijenata i klijentkinja koji su uspješno završili tretman ili pak se dešava da kolege koji rade u određenim institucijama proslede klijente i klijentkinju kod nas ono što je, da kažem, procedura da prvo zakazujemo informativni razgovor gdje stručna lica obavljaju informativni razgovor sa potencijalnim klijentom ili klijentkinjom gdje se ispituje određen stepen motivacije da li na dobrovoljnoj osnovi i nakon toga se zakazuje komisija za prijem gdje pored li motivacije i dobrovoljnosti kao osnovnih uslova za ulazak u javnoj ustanovi je potrebno priložiti određenu dokumentaciju i ukoliko klijent ispoštuje sve ono što je dogovor sa informativnog razgovora biva primljen u javnu ustanovu da kažem ti počeci njihovog boravka u javnoj ustanovi su naravno individualni naravno da je potrebno vrijeme i da uh, oni istaknu povjerenje u nas, ali i da mi istaknemo povjerenje u njih jer to je osnov terapijskog rada i dosta često u početku su zatvoreni, obazrivi, uh, plaše se osuđivanja, često nažalost imaju pogrešnu sliku da je javna ustanova kao neka bolnica, da, da će se da će se osjećati kao da ne pripadaju tu i onda kako vrijeme prolazi, kako upoznaju nas koji radimo sa njima, kako vide sam prostor, shvataju da je to jedna, da kažem, stvarno prisutno prijatna atmosfera i da oni polako postaju jedna mala porodica i da često pored tih nekih ratlika koje postaju među njima, oni su velika podrška jedni drugima jer dijele iste probleme i da sam... Proces boravka u ustanovi nosi različite oscilacije, emotivne oscilacije, oscilacije u raspoloženju i upravo pored nas koji smo stručnjaci i pružamo i pomoć, oni pružaju jedni drugima također veliku i značajnu da, pomoć. Su, Ali često da, se dešavaju uh -huh. otpori i upravo to je ono što ja kao terapeut jako volim kad je prisutan otpor, jer to onda meni ukazuje tačno gdje treba raditi sa, otpor sa klijentom. Otpor u tim nekim početnim fazama ili kako proces odmiče ili prosto nema pravila nego generalno otpor na nešto konkretno što se pojavi. Pa, otpor može da se javi na samom početku prije svega da prihvate činjenicu da imaju problem zavisnosti, da ima veliki broj klijenta koji ima jako teško da prihvate činjenicu da su zavisnici i onda radimo na tome da upoznaju što je to problematika bolesti i zavisnosti, a onda se dosta često javljaju i otpori u smislu prihvatanja nekih stvari koje nisu dobri kod njih i nisu dobri u njihovom porodičnom funkcionisanju, ali ja kažem u svakoj terapiji, u svakoj psihoterapiji, ukoliko klijent stvarno radi na sebi, je sasvim m, zdravo da se javi otpor i onda terapeut upravo radi na rušenju tih otpora, u stvari na suočavanju klijenta sa otporom koji je prisutan e, i negdje kroz sam proces oporavka e, klijenti prolaze e, tri faze, od trenutka ili kada uđu, imaju, da kažem, fazu abstinencijalnog optimizma i to se najčešće dešava u prvih nekoliko mjeseci, kada oni se osjećaju dobro, kada im se vraće san, pošto inače često imaju problem sa nesanicom, kada se fizički poprave, kada vide da drugi ljudi oko njih reaguju pozitivno, kada se javlja želja za životom, kada, su, kada vide da mogu da žive bez su Substanci i ta faza u ne traje dugo. Naravno, zavisi od osobe do osobe. I onda u nekom trenutku oporavka oni ulaze u fazu labilne apstinencije, kada negdje više ne, e, dolazi do toga da im nedostaje taj osjećaj da se nešto veliko desilo, kada više ne, do, ne dobiju aplauze za neke ili promjene koje se od strane porodice, e, kada preispituju svoju motivaciju da li oni to mogu, da li, e, da li ima smislo nastaviti dalje i. E, i tu prolaze upravo te najveće e, emotivne e, oscilacije i kada negdje e, ta faza isto ne treba previše dugo i onda ulaze u treću fazu, fazu stabilne abstinencije, a to je i cilj onoga što radimo sa njima, da, ovaj, da dođu do nekog mira i pokoja, da pronađu sebe i da negdje prevaziđu tu zavisničku e, ličnost koja se formirala tokom godina aktivne faze. I upravo smjenjivanje tih faza je ono što i karakter više ovaj, samo tretiranje bolesti i zavisnosti i to ujedno govori koliko nije lak jednostavno proces e, tretiranja bolesti i zavisnosti. Ono što ja često volim da naglasim, jer da se prisutno da govorimo o izlečenju, mi više se vodimo tome da bolest zavisnosti ne može da se izliječi, može da se zaliječi u kom smislu, da o, i ono što učimo naše klijente, da oni do kraja svog života ne smiju da uzmu nijedno, nijednu substancu koja mijenja svijest bez obzira da li je to njihova primarna ili ne, koja ih, jer ih uzimanje bilo koje substance može vratiti na stariji put. Mm -hmm. e, na, često navedemo ovaj, jedan primjer e, sa nekim kroničnim bolestima, mm -hmm. jer i sama zavisnost da. je kronična e, bolest, da ljudi koji imaju određena kronična stanja, ukoliko se pridržavaju uputa ljekara i koliko koriste određene lijekove mogu da budu funkcionalni u društvu i da žive sasvim jedan e, normalan život tako i zavisnici koji se pridržavaju određenih uputa koje dobijaju od terapeuta i prihvataju činjenicu da ne smiju nikad ništa da uzmu što mijenja svijest, mogu da budu i tekako funkcionalni članovi društva. Znači ne smiju da zaborave činjenicu da ukoliko bi uzeli Jednu čašu alkohola, ukoliko bi povukli jednu liniju substanciju, ukoliko bi odigrali jedan tiket, oni će sve ono što su ulažili ovaj, tokom onda. oporavka da odbace i da se vrate na dno, ali ne na ono dno gdje su bili kad su potražili prvi put pomoć nego još, još. dublje. Mhm. I onda, i u suštini ja kažem, zavisnik u svom životu ima samo dva puta, a to je put smrti, ili put oporavka i pitanje ono što će onda tu. to znači da su oni da ta njihova borba i, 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 je i dok su smješteni tu i kada izađu i bukvalno do, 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 do kraja života da, da je to nešto to, u, jedan kontinuitet da se ne, ne završava sa recimo uh, tom prvom godinom kada kada, ovaj, um, kada napuste uh, sam tako naše smještajne kapacitete. Tako je, tu bih, tu bih naglasila da uh, ono što ih učimo, da je jako važno da pronađu zadovoljstvo u životu, da pronađu određene ciljeve i kada oni pronađu te uh, ciljeve, onda negdje osjećaju da pripadaju mm -hmm. ovaj, i uh, svom okruženju, ali također bih naglasila da je jako važno uh, da uh, svaki čovjek treba da radi na sebi dok je živ, mm -hmm. a zavisnici moraju, nažalost, zbog svih tih godina pakla koje su ostavili za sebe da budu vrlo obazrivi da može u jednom trenutku da izgube sve u što su uložili i zato je vrlo važno da bude tretman na dobrovoljnoj osnovi i da bude unutrašnja motivacija bez unutrašnje motivacije to znači da osoba ako to ne radi zbog sebe onda kvalitet tog oporavka neće biti adekvatan prema svjetskoj zdravstvenoj organizaciji e, bolest zavisnosti je e, hronična recidivirajući i progresivna bolest i sama ta definicija dovoljno govori o tome o kakvom se problemu radi nažalost ne može ni svako da uspije da riješi problem, ali ono što mogu da kažem iz iskustva, da ljudi koji su uspješno završili tratvan kod nas, koji su se pridržavali e, savjeta e, koje smo im dali e, i te kako danas su funkcionalni članovi društva i da imamo veliki broj klijenata i koji su oformili svoje porodice i koji su završili škole i koji su se zaposlili i danas vjerujte da ih sretnete na ulici, da sjednete da popijete kafu sa njima, vi nikada ne bi mogli da pomislite da se radi o ljudima koji za sebe imaju 10, 15 ili 20 godina aktivne faze, zamislite 20 godina, to je neči cijeli život koji su oni proveli u aktivnoj fazi i gdje je njihov negdje e, psihološki razvoj zastao u toj godini, prvoj godini kada su ostvarili prvi kontakt sa supstancom. Znači oni uspravo kroz proces e, psihoterapije moraju da rade od onog trenutka kada su uzeli prvu substancu do onih godina kada su potražili pomoć u stvari za godinu dana moraju da porastu do uzrasta kojem i pripadaju. A misliš da bi tih, tako da kažem, njihovih priča, njihovih ispjevesti trebalo da bude, da bude više, da, da, da nekako da ih i, i mediji, ali i društvo i zajednica postiču da, da, da podijele svoje iskustva, mislim da su to bez premca najvjerodostojnije priče, najiskrenije priče, najpotresnije priče i da niko ne može da ispriča priču i da prenese neku poruku drugim ljudima, posebno mladim ljudima, kao ljudi koji su prošli kroz te, kroz, pa kao bolesti zavisnosti. Tako je, tako je. Ja često pokušam da dočaram ovaj priču zavisnika kroz iskustvo u radu sa njima, ali naravno da niko ne može to bolje da prikaže od njih i najbolje može da se osjeti ta emocija kada oni pričaju. Mi često kada organizujemo različita predavanja po školama ili na nekim tribinama, ovaj težimo da pored stručnih lica svoju životnu priču ispričaju naši klijenti i klijentkinje koji su uspješno završili tretman, i upravo iz tog razloga jer nam je iskustvo pokazalo da kada oni pričaju onda se to vrlo pažljivo sluša i onda se e, dosta često dešava da se e, ovaj slušalci zamisle dok oni pričaju. Naravno da ima naših klijenata i klijentkinja koji su izlazili u javnost i pričali ovaj, svoje životne priče. Mm -hmm. e, naravno sa tim da se sačuva njihov identitet jer nažalost u našem društvu i dalje je prisutna stigmatizacija <laughs> prema osobama koje su u problemu bolesti i zavisnosti i često da ne bi bili odbačeni same sredine e, imamo potrebu da e, zaštitimo njihov identitet, ali također ima i onih klijenata i klijentkinja koji su bez pokrivanja svog identiteta stali pred kamere i podijelili svoj životnu priču. I ono što je moje iskustvo u priči sa ljudima koji su slušali te priče, jeste da su svi ostali na neki način potrešeni i da su nakon tih priča uh, promijenili sliku o osobama koji imaju problem bolesti i zavisnosti. Jer ja stvarno moram da kažem, kao nekoliko godinama radi sa zavisnicima, da su to ljudi koji su dosta napaćeni, da su to ljudi koji su dosta... Uh, bili sami ljudi koji su se borili protiv e, e, svega oko sebe bilo to racionalno ili ne ovaj, koji su dosta često e, osjetili da ne pripadaju nigdje a, a ljudi koji su stvari jako dobri i emotivni i upravo ta njihova slaba emocionalna inteligencija ih je negdje dovela da nisu mogli da se suoče sa nekim stvarima koje su im se dešavale u životu, ali mogu da kažem da kada uđu u proces tretmana, kada rade na sebi, onda stvarno u jednom trenutku Ovaj možete da osjetite koliko se radi o dobrim ljudima i meni jako teško bude kada čujem e, građane koji ih nazivaju različitim imenima, koji smatruju da e, koriste substanci iz hira bez obrazluka, a u stvari pozadina toga je mnogo dublja i e, zato smatram da stvarno trebamo kao društvo da pokažemo senzibilitet prema osobama koje su u problemu zavisnosti i da ih pružimo priliku jer ja stvarno kad radi sa njima mogu da kažem te, te kako mogu da daju doprinos nažalost ima i oni koji ali nemaju da kažem tu neku dobru sušinu unutar sebe ja često dijelim ali, i samo dijelim ljude na dobre i loše tako da kao što imam dobrih i loših ljudi da. Među, kojim, među ljudima koji nikad se nisu drogirali tako ima i dobrih i loših ljudi među osobama koje koriste supstance ali iskustvo mi ka, u, u, u ovom poslu pokazuje da stvarno se radi o ljudima koji, e, kojima najviše nedostaje ljubavi e, i kada osjete tu neku ljubav kada osjete neko prihvatanje, prihvatanje onda u tim momentima oni počnu da vjeruju u sebe znači kada vide da neko nji, e, vjeruje u njih onda u stvari i oni počnu da vjeruju u sebe i eto mogu da navedem jedan primjer e, gdje je ovaj e, moja klijentkinja prije nekoliko godina kada je bila na tretmanu bila dosta onako tmurna, ogorčena gdje nije vidjela da može da izađe iz problema i, ova, i koja je govorila da misli da nikada neće moći riješiti taj problem i kada sam ja njoj rekla ja vjerujem u tebe, ja vidim u tebi da ti to možeš ona je stala u tom trenutku i prosto je negdje i ja mislim i nesvjesno pozvala sebe na odgovornost na te riječi koje se ja Da, mi je možda je to i čak prvi put da je neko to rekao. Jeste noj, i mislim da, mislim možda. Tako je. Da je. Da, je, tek tada čula nešto što je možda si joj živo željela da čuje nešto što razlog možda koji joj doveo u situaciju u koju, koju mislim koja je zadesila, ne znam, čisto kao neka tako mogućnost. Tako je, tako je da, da neko vjeruje u nju i negdje ovaj, tokom tretmana se trudila da radi na sebi i danas koja već ima nekoliko godina čistoće iza sebe, to se često zna da spomene da je upravo ta rečenica njoj značila kada ona nije vjerovala u sebe da je postojao neko ko vjeruje u nju. Tako da kažem nekad i naša neka mala riječ, naša mala rečenica njima može da bude velika i da im otvori nadu i jer u stvari što je važno da stvore nadu, da mogu da vide i drugu stranu života, da ne bude samo onaj pako koji su živjeli godinama. Da, mislim, znamo kao i pojedinci, ali kao zajednica da, da budemo prilično grubi prema ljudima koji su zavisnici, prema osobama i ne samo grubi, nego... M da nema ni razumijevanja da je najlakše osuditi, da je najlakše reći da su dobili što su tražili, da ih niko nije tjerao, da je to bio njihov izbor, ali da li je baš sve izbor, da li prosto postoje, pretpostavljam da nije uvijek jedan faktor, da nije jedan a, razlog, da se to ne desi tako, neko poželi, mislim da niko nikada nije poželio da postane zavisnik, zanimaju me ti neki faktori koji mogu da, da, da utiču prosto da li je da li, na, na li nešto može da se, da se djel, na nešto djeluje preventivno, a prosto postoji nešto što je tako kako jeste i iz nekog razloga je neko podložniji ili je predodređen ili je prosto ono nekako lak la, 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 la plijen uh, u odnosu na, na te neke loše, loše navike Uh, ovaj jako dobro pitanje ovaj, ono što mogu da kažem da ne postoji samo jedan faktor da mora da postoji više faktora da bi osoba razvila ovaj bolest zavisnosti i e, ono što mogu da kažem stvarno da e, ja često u terapiji pitam e, svoje klijente da li onaj mali dječak i djevojčica kada su imali 5-6 godina pomislili da žele da budu zavisnici i njihov odgovor je uvijek ne. Znači niko od njih nije imao želju da budu, da bude zavisnik i da uđe u stav taj pakao i zato e, govorimo o tome da to nije eto tako desilo e, odlučili su da postanu zavisnici nego u tokom njihovog života došlo je do ukršanja više faktora i došlo je do razvoja bolesti i zavisnosti. Da kažem, tri najvažnija faktora koja doprinose tome da se razvije bolest zavisnosti, je svakako ličnost, to predispozicija u ličnosti osobe da razvije bolest zavisnosti, što to znači da za osobe prije nego što uđu u problematiku bolesti zavisnosti, prije nego što dođu u kontaktu imaju određenu predispoziciju da ovaj, iliti takozvanu narkofilsku strukturu ličnosti a što to znači? Da je iskustvo u radu pokazalo da zavisnici su osobe koje su imale inače problem sa, sa emocijama da se radi o osobama koje nisu imele na adekvatan način da e, iskažu svoje emocije, da prepoznaju emocije kod sebe i kod drugih i koji nisu mogli da se nose sa teškim emocijama, da su osobe koje jako e, teško se nose sa određenim frustracijama, znači da imaju jako slab e, prak tolerancije na frustraciju e, da e, su osobe koje imaju problem sa smislom života e, da imaju osjećaj sa pripadanjem i da upravo ta neka predispozicija u njih ovoj ličnosti. U stvari za zavisnike uvijek kažemo da su labilne strukture ličnosti i upravo ta negdje labilnost je, da kažem, predisponirana da osoba uzme bilo koju substancu, ali nije dovoljno da postoji nešto u strukturi ličnosti. Potrebno je da postoji drugi faktor, a to su porodični odnosi, da često klijenti i klijentkinje sa kojima smo mi radili i radimo dolaze iz porodica gdje su disfunkcionalni odnosi, što to znači da ne mora da bude prisutno nasilje a je, dosta često da, jeste člede, mm -hmm. da ne mora da bude prisutan razvod roditelja, a dosta često mm -hmm. jeste. A, ali često su e, izmijenjene uloge u porodicama, e, u često smislu? to je veoma a, zanimljiva, zanimljiva ovaj e, objasniću, objasniću, da je tema, da. E, izmijenjene Aha. uloge u porodicama, različito podijeljena moć mm -hmm. e, i često ovaj nisu adekvatna komunikacija i to je ono što se pokazalo u radu, kada govorimo o komunikaciji, ona najčešće bila jednosmjeran roditelj priča da, dijete da. ne priča a ono je treba da bude adekvatna dvosmjerna komunikacija kada i dijete ima pravo na svoj stav i svoje mišljenje što se tiče moći i uloga da često se dešava da uh, li svaka porodica kao osnova jedinica društva mora da ima jasno podijeljene uloge u smislu uh, koje su obaveze roditelja, koje su obaveze djece i da često uh, se gube određene funkcije porodica i sve više imamo prisutnost da porodice ide, uh, ide u borbi egzistencijom da, je da, sa egzistencijom i sa obezbeđivanjem materijalnih stvari, a da nažalost nedostaje ona emotivna komponenta mm -hmm. porodice i da često djeca nemaju adekvatno vrijeme koje provode sa e, svojim roditeljima i da često dolazi da ponekad neko od djece uđe u ulogu roditelja i da ova i da nažalost e, potrebu, preuzme kao. preuzme su, u, možda i... U stvari teret koji ne može Tako da je, da, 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 iznese. da da iznese i da često ovaj, ako nije adekvatna komunikacija između roditelja to može da se odrazi i na samu djecu. Da, da, da. A, kada već posvojite neke porodične okolnosti koje nisu adekvatne, onda je i treći faktor sama sredina u kojoj dijete živi i traži je li ono što ne može da pronađe u porodici traži u samom društvu, traži osjećaj pripadanja i nažalost često to i nađe van kuće tako da kada dođe do e, povezivanja ova tri faktora onda na neki način ovaj, dolazi do e, razvoja bolesti zavisnosti. i zavisnosti i zašto kažem tri faktora evo često se dešava da na primjer u jednoj porodici imamo e, dvoje djece gdje je jedno zavisnik, drugo nije zavisnik. I dosta često na porodičnim terapijama kod nas e, porodice kažu a kako to mi je ovo drugo dijete nije ušlo u problem mm -hmm. zavisnosti. Ja im često kažem upravo zato što ovo je jedno je imalo tu predispoziciju ličnosti. Mm -hmm. Znači nije dovoljno sad imali svi iste porodične nas, probleme, mm -hmm. Samo što je struktura ličnosti djece bila različita. Ono dijete koji nema e, jako strukturu ličnosti, to dijete na neki način i u stvari, ima predispoziciju za ulazak u bolesti i zavisnosti. I upravo taj, taj prvi kontakt sa substancom njima pruži taj neki osjećaj koji im je dugo nedostajao i to je ono što je sama substanca jako manipulativna da u stvari ona im u početku pruži taj osjećaj e, da, da im ona omogućava sve, a kada oni dovoljno jeli, uđu u problem, onda im pokažu jednu drugu stranu kada imaju nju, onda naravno nemaju ništa više drugo i da polako, nažalost, gube i sebe i svoju porodicu i sve one kapacitete koji su oni mogli kao jedinke da ostvare u životu i zato su posljedice velike, posljedice po samu osobu, Zatim posljedice e, se odnose na samu porodicu i posljedice na njihovo socijalno funkcionisanje i nažalost porodice dosta često ovaj, postaju ko zavisnici i ulaze u jedne e, igre, ovaj, mentalne igre sa članom porodice koji je zavisnik, tako da upravo je zato uh, rad uh, sa zavisnikom nije dovoljan samo rad sa zavisnikom, mm. nego je važno da se u proces terapije uključi i porodica kako bi ali se ovaj, stvorilo jedno sigurno utočište i da bi se naš klijent i klijentkinja mogli vratiti ovaj, u svoje porodice bez rizika da može ponovo da se vrate mm. samoj substanci. Da, razmišljam ovaj, Faktori jesu različiti, ali kad se posmatraju, nekako dolazi se u stvari do, do negdje zaključka, mislim zaključak se nameće sama, to je da koliko je u stvari važna porodica, koliko je za i u smislu formiranje zdrave ličnosti, odrastanja, sazrijevanja, ali upravo i izbjegavanja uh, svih tih nekih situacija ili niza nekih dešavanja koji mogu da, da, ovaj, da dovedu do ali ovaj dio uh, o tome kako, kako, kako članovi porodice postanu rekla si ko, ko zavisni ko, ko zavisnici, kako da. to uh, mislim funkcioniše prosto uh, jel se oni uh, nekako bore pa ne uspijevaju da se izbore ili ide u liniju manjeg otpora ili, ili pokušavaju sami nešto da riješe pa u ne traženju stručne pomoći naprave više, više štete nego što su naravno željeli. Mislim, niko to ne radi sa. Tako sa nam, je, ja onda je napravi... tako je, tako. Ja, ja uvijek kažem i kada govorim o tome da se otkriju u terapiji negdje da su. Uh, roditelji napravili možda neke greške ovaj, u vaspitanju koje su na neki način doprinijeli da osoba skrene sa pravog puta i uđe u bolest zavisnosti da ni jedan roditelj to ne radi sa namjerom iz najbolje namjere radi sve za svoje dijete ali nažalost često zbog i nekih svojih nesvisnih obrazaca koji do njihovih roditelja prenosi na svoju djecu a kako postoji ko zavisnici prosto porodica jedan sistem i kada uh, taj sistem sastoji se od više članova i kada jedan član uđe u bole, u bole zavisnosti onda u stvari uh, porodica se okreće ka tome simptomu jer problem zavisnosti je simptom u jednoj porodici i onda u stvari svako ima neku ulogu u tome pa imamo različito da neko će ući ulogu spasioca a to je ono najčešće majka ili supruga koja će pokušavati da spasu osobu koja je ušla u problem zavisnosti onda imamo i uloge progonitelja gdje će oni da progone da, da osobu da pokušavaju na grub način da su oče a u stvari dosta često imamo i uloge žrtve da će neko u porodici igrati ili ulogu žrtve zato što ima člana porodice koji je zavisnik a dosta često i zavisnik izigrava žrtvu tako da su to neke da kažem uloge igre e, koje e, porodice igraju na nesvjesnom nivou i zato je u samom procesu tretiranja bolesti i zavisnosti jako važno da osvijeste se koje koju igru igrao, ovaj, a također je e, važno da napomenem da često porodice ovaj, pokušavaju sami da riješe problem, je, pokušavaju da im se ne sazna zato što je ta će, tabu da, tema, da, da imamo u porodici zavisnika i onda oni pokušavaju na svoje načine da riješe problem tako što će davati pare da osoba ne krade ili će pokušavati da vraću dugove ili će da pokušavaju da uh, vikongalamom prijetnjama riješe problem a, i iz tog razloga ovaj, oni ulaze jedan začarani krug iz kojeg nema izlaske i često nažalost uh, uh, porodice tokom svi ti godine, na aktivne faze zapostave svoj život i njihov život se svodi na spašavanje člana porodici. Iz tog razloga ja uvijek želim da poručim osobama koje imaju svojim porodicama zavisnika da ne treba da se bore sami, da je važno da potraže stručnu pomoć i gdje će stručna lica upravo dati najbolje poruke kako da se suoče sa problemom koji imaju u porodici i ovaj problem ne može da se riješi bez stručne pomoći, zato je važno da porodica shvati da nije sama i da shvate da prosto danas nema porodice koja nema člana koji je u problemu zavisnosti bluža ili šira ili čak da nemamo u komšiluku znači svima je nama tako blizu to, tako da kome god da se dešava nije sramota. Sramota je kriti i praviti se da to ne postoji, već je u stvari hrabrost potražiti pomoć i pomoći članu koji je u problemu bolesti i zavisnosti da se soči sa njim i da nađe izlaz iz svega toga. Da, vjerovatno se mislim sad uz pokušaj da, da razumijem ovaj, može se kriti jedno vrijeme, ali mislim sve se sazna na koncu zašto bi se uopšte krilo mislim da je život uh, bližnjega i njegova sreća važnija od sad ne znam ni ja teško mišljenja. je mišljenje ali ra razumijem da, da je teško a razumijem i da je teško mislim razumijem pokušavam da, da razumijem da je teško i priznati prosto da je član porodice ili da je neko najbliži da je, da je baš zavisnik, možda i izgovoriti to, taj, taj neki proces i kod članova porodice možda da je potrebno da prođe određeno vrijeme prosto da, da i oni sami prihvate to ili jednostavno možda znaju a ne žele da znaju, zato mi je jasno sve vrijeme što govoriš koliko je bitno koliko je značajna porodica i koliko je značajno da se uključe svi i da se pravovremeno reaguje e, tako je i ono što želim da naglasim da nažalost se pokazuje da porodice uvijek prve primijete da se nešto dešava ali poslanije sebi priznaju to je problem prisutan zašto zato što često upravo oni traže krivce u sebi gdje smo mi to pogriješili pa nam se ovo dešava u porodici. zato je jako važna porodična terapija i dosta često se dešava da na porodičnim terapijama to bude prvo mjesto kada ih neko pita kako ste vi. Jer zamislite, ne, 15 godina živite sa zavisnikom, u stalnoj ste borbi da ka izvedete iz problema i, i niko ne sjeti se da pita kako ste vi. Tako da dosta često su i te porodične terapije jako emotivne i onako trudimo se da i porodicama damo snagu, da ih uputimo kako uspostaviti adekvatnu komunikaciju, kako negdje i da oproste sebi ukoliko su imali udjela u tome da na neki način niko član porodice skrene sa putem da ovaj, ove neke faze i ove uloge članova porodice i sve to, je to nekako važi podjednako i kada govorimo o narkomaniji, alkoholizmu, kocki, je to generalno neka, neka, ovaj, tako da kažem, nešto što, što je uočljivo i što, i što, što ovaj, prosto kao da ne zavisi od, sa, od same bole, bolesti i zavisnosti nego prosto kao neki obrazac jel tako Pa to je neki sušni obrazac ponašanja međutim naravno da postoje razlike među ovaj, zavisnicima kako je li od droga, alkohola i kocke, da dosta ovaj teže ovaj, prihvataju porodice kada se radi o zavisnosti od droga, zato što to se smatra da je to nešto najteže, a da negdje kad je problem u alkoholu i kocka, oni tek negdje reaguju kada stvarno posljedice budu velike i vidljive, zato što negdje ali, alkohol je dozvoljena substanca kod nas i negdje je naš mentalitet je da je nije strašno ništa popiti pa u našem mentalitetu kako si to muško ako ne popiješ čašu da, je, alkohola. Da, kuća bez, u, bez rakije i je i, i, I onda negdje da. dječaci dobijaju poruku od malena da nije strašno piti i onda je često dešava da porucama nije strašno ako nekad se malo više popije. Ovaj, međutim, kada posljedice postavite kako vidljive i onda shvataju da, da to više nije samo uzimanje, nego da je to već došlo do razvoja bolesti i zavisnosti, onda traže ovaj, pomoć. A kada je u pitanju zavisnost od kocke, upravo to je specifično zato što, na primjer, kod zavisnika od alkohola i droga, vi ćete posljedice da vidite na njihovom fizičkom izgledu. A kada je u pitanju zavisnost od kocke, taj fizički izgled ostaje nepromijenjen i posljedice se dešavaju na psihološkom uh, nivou i iz tog razloga se ne primjećuju odmah i često u stvari kada porodice primijete da je došlo do razvoja zavisnosti od kocke kada osoba počne da ima velike dugove i kada nestaje sve više i više para. Tako da negdje uh, je to vrlo uh, kompleksna razlika da, da. kada su u pitanju uh, različite zavisnosti i ono što mogu da kažem da u posljednje vrijeme nema baš čiste zavisnosti od kocke da ima imamo često da zavisnici od kocke konzumiraju i kokain, tako da onda tu radimo radi se o politoksikomaniji i o, na neki način onda i propadanje brže. Tako da, eto, trenutno na tretmanu imamo dosta mladih klijenata koji imaju zavisnost od kocke i kokaina i koji su negdje osvijestili da, da problem postoji, osvijestile u porodici i potražile pomoć. A nekada, kada se vratimo nekoliko godina unazad, Moralo je da prođe 15-20 mm -hmm. godina, da dođe toga da su veliki dugovi, da se stavlja kuće pod hipoteku i tako dalje, da bi potražili pomoć. Danas se već vidimo da upravo ovo, zato što dosta pričamo o ovoj problematici, da ljudi se i ranije jave za pomoć. Mm -hmm. Znači nije opasna samo zavisnost od droga, opasna je i zavisnost od alkohola i zavisnost od kocke jer posladice koje nastaju su i tekako velike i ono što sam ja rekla urušavaju jednu cjelokupnu strukturu ličnosti osobe ali i prave velike posljedice u samoj porodici i društvu. Da, negdje postoji ta u, u društvu ta svijest o svim razornim i negativnim posljedicama i što se tiče droge i alkohola i kocke jeste da jeste da, se, da su i, i alkohol i kocka nekako malo se uh, kamuflirali su se u neki način života ili stil ali definitivno kada se pređe neka granica onda oni postaju uh, baš razorni na, na način na, jednostavno da ostavljaju trajne negativne posljedice ali ovaj pojavljuje se neki tako da kažem set novih uh, bolesti zavisnosti i ulaze na mala vrata i onako um, nekako sa nekim novim načinom života s tehnologijom sa um, onako se ušunjali su se neprimjetno ali prave velike probleme ili možda mogu tek da naprave velike probleme tu prvenstveno mislim na na ovaj na zavisnost od, od i od telefona i od interneta u smislu društvenih um, mreža, tu je i online klađenje tu je na neki način mislim i, i, i igranje igrica, i taj gaming, možda čak i nešto čemu se manje govori kod nas, ako se uopšte govori, to je i zavisnost od pornografije i sve te kažem neki set a, nekih onako potencijalno vrlo opasnih uh, stvari navika ali da li postoji kod nas percepcija o tome da to zaista jeste opasno ili neka to to je onako ono prolazno ili um, kao nešto što ono možemo ali i ne moramo da, da, da primijetimo nije strašno to, to koliko je opasno to nije strašno u stvari pa veoma je opasno i ono što da kažem na neki način mi stručnjaci već vodimo polemiku o tome što nas čeka za koju godinu a to je upravo da ćemo imati veliki broj osoba koje su zavisne od svih ovih vrsta nehemijske zavisnosti koje ste naveli i da nažalost vidimo da djeca još u periodu osnovnog uzrasta ili čak i manji sve više vremena provode ovaj na telefonima. E, imamo da djeca već u osnovnim školama imaju profile na društvenim mrežama, da već ulaze i stvaraju neki svoj virtualni e, svijet i da ćemo upravo imati za koju godinu veliki problem kad je u pitanju e, zavisnost od telefona od društvenih mreža, od igrica i da ovaj je to izazov za sve nas koji se bavimo ovom problematikom, da nađemo rješenje. Naravno, da će se morati ovaj, raditi na tome i da će se morati stvoriti različiti uslovi kako bi se i tim osobama pružila adekvatna pomoć e, i da je tu sad najvažnije da radimo na prevenciji i da šaljemo poruke i porodicama i školama na koji način mogu da doprinesu smanjenju e, mogućnosti da djeca provode dosta vremena e, e, na društvenim mrežama igrajući igrice ili svemu sve što ste e, naveli ali svakako da je to već negdje u svijetu krenulo kao veliki problem i da naravno će to doći do nas ali e, mi ćemo biti spremni kao stručna lica koja se bave ovom problematikom da pružimo adekvatnu pomoć, ali ono što je nama neophodno jeste naravno da i sistem podrži dodatne edukacije, jer to je nešto sa ćemo tek da se susretnemo i da ovaj, pomognemo da se ta stopa smanji u našem društvu. Negdje... Ali svakako da nas to negdje čeka i da smo vrlo svjesni da će za koju godinu daleka prošlost može biti priča o zavisnosti od heroina, koliko će biti, prisutno zavisnost od nehemijskih vrsta za ali zavisnosti. još uvijek mislim uvijek ima vremena ali da se, da se neke stvari da se preventivno djeluje ali ako se vratimo na ono što se govorilo o tome da nastaje ta neka praznina u, u, u ljudima još dok su djeca u, u smislu nedostatka pažnje komunikacije ili možda nejasnog nekog ispoljavanja emocija ili nešto pa se stvara ta neka praznina ili neka glad koja kasnije pokušava da se utoli nekim supstancama da li je to onda možda slučaj sad ne govorimo o supstanci ali govorimo o telefonu govorimo o društvenoj mreži da li možemo onda makar da pokušamo da naučimo nešto iz, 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 iz nekih ranijih tako da kažem iz onoga što nam je poznato iz bolesti zavisnosti koje su nam poznate pa da pokušamo da se da se nekako da prvenstveno roditelji učine nešto da se uh, nekako drugačije koristi i tehnologija ne može se djeci oduzeti ni mobilni ni, ni kompjuter ni na, na kraju to nekako je je i sredstvo neko koje je usko sad vezano i za školovanje ali makar da se nekako kako ih naučiti da, da, da pametno koriste i da koriste da im služi ta tehnologija a ne da im a, nadoknadi nešto što, što ne može realno da im nadoknadi a to su neke a, i emocije i komunikacija i odnosi sa, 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 ili sa drugarima ili sa roditeljima kada govorimo o prevenciji uopće o bolesti i zavisnosti, ja često uh, kažem da uh, nije prevencija, da mi samo pričamo o bolesti i zavisnosti. Nažalost, djeca itekako dosta dobro znaju o supstancama, o svim sredstvima zavisnosti o uticaju i društvenih mreža ono na čemu treba da se zasniva prevencija jeste na razvoju zdravih stilova života da se radi na tome da se omogući djeci adekvatno provođenje slobodnog vremena da imaju jasno vrijeme jasnu strukturu vremena u koja će podrazumijevati da imaju vrijeme provedeno adekvatno sa svojim roditeljima da škola ne bude samo mjesto gdje će ići po ocjenu nego da će biti mjesto gdje mogu da prepoznaju neke svoje talente da u u različitim radionicama da škola radi na tome da prepoznaje da li dijete ima neki talent za nešto ja vjerujem da svako dijete ima talent za nešto samo treba prepoznat ka u njemu i izvući ga na polje da treba i u roditelji da pričaju sa svojom djecom, da znaju kako njihovo dijete provodi vrijeme, da, dobro ste rekli, ne možemo im oduzeti mobilne telefone jer to je dio jeli, današnjeg života, ali roditelj ima potpuno pravo da zna šta to dijete radi na internetu da, je, za, da je roditelj mora da zna i šifru na određenim društvenim mrežama, jer nažalost postoji svakakvih stvari koje se dešavaju ovaj, na tim istim društvenim mrežama, da je roditelj taj koji ima pravo da ograniči vrijeme koje će dijete biti na internetu, jer dosta često se dešava kada držim predavanje u školama, kada pitam djecu koliko sati provedete na internetu, da to bude 5, 6, 10 sati. Zamislite, kad se desi da dijete koje je u petom razredu osnovne škole kaže da 5-6 sati provede na internetu. To je jako puno vremena i tu već možemo da govorimo da osoba može da razvije zavisnost u stvari da nema nikakvu strukturu vremena, da nema ništa što ispoljava to dijete i da on to vrijeme mora da u to ispunjenje ili taj, tu prazninu popuni upravo uh, društvenim mrežama. Kažem, nažalost živimo u takvom danas vremenu gdje su prisutne i društvene mreže i gdje su prisutni uh, internet i telefoni, ali je va jako važno da roditelj uh, ograniči vrijeme i da zna šta, šta dijete radi nažalost se pokazalo da danas kroz te društvene mreže djeca su sklona i da ulaze u komunikaciju sa ljudima sa kojima ne bi trebali dolaze u komunikaciju da često evo prisutna je društvena mreža ili aplikacija TikTok da, gdje djeca snimaju različite vide gdje često ovaj, ti snimci nisu u skladu sa njihovim godinama a da roditelji ne znaju šta se dešava tako da je to negdje prvi propust koji se dešava ne možemo mi zabraniti djetetu da, ali je ne, važno da joj da, da, se pravo da, sa, da, da u dogovoru s djetetom da. preuzme kontrolu da vidi šta se to dešava tamo gdje dijete boravi i jako je važno da se ograniči naravno i igranje igrica a da ne, ali to ograničenje da nađu u vrijeme kako će oni adekvatno provoditi sa svojom djecom I jako je važno da postoje porodični rituali da postoje zajednički odlasci na ručak da e, imaju neku zajedničku aktivnost gdje će učestvovati i svi članovi porodice da, da imaju vrijeme kada će razgovarati jer je važno da dijete osjeti da ima svoje mjesto u porodici. Da, I da neko vjeruje u, tako u njega. Je, tako je. I, jer nažalost dosta se puta dešavalo da u radu klijenti kažu da su imali osjećaj da ne pripadaju, da često su dobili poruke ti si mališa ti znaš. Mm -hmm. Da dosta često se dešavalo da evo mogu da kažem da neko od mojih klijenata jedan put rekao da se dešavalo da u toku odrastanja uh, nikada nije čulo od roditelja volinte ili da su dobili neki topli zagrljaj i da su to neke stvari koje uh, se često podrazumijevaju mm -hmm. da, da. da roditelji da, da podrazumijevaju da dijete zna da ih uh, roditelji voli ali da je to potrebno izgovoriti i pokazati, pokazati dijelima mm -hmm rekla si mi da ne voliš da govoriš o brojkama, o statistici, o uspješnosti izlečenja, rekla si jednu divnu stvar koju bih voljela i sada da kažeš o o o tome kako je štari, reći ćeš ljepše, od, ljepše nego što bih ja parafrazirala e, tako je Aleksandra, često mi postave pitanje e, koliko je uspješnost koliko je to procen, e, procenata uspješnosti, od koliko do koliko I ja često prekinem ovaj, novinare mm -hmm. i kažem ovaj, za mene ne postoje procenti u ovoj problematici jer ja prosto ne radim sa papirima ja radim sa ljudima i smatram evo, da sam u svojoj priči e, naglasila koliko je to velika problematika i koliko tu e, treba rada, onda volim da kažem da je jedan spašen život, spašena jedna porodica, a kada je spašena jedna porodica, onda je spašen jedan cijeli svijet. Pročitala sam čestitku koja je ti je bila upućena, a sad bih pročitala jedan post, riječi, stvari koje si ti uputila jednoj hrabre ženi koja se borila i izborila sa... sa svim nekim izazovima, nedećama i bolešću u stvari je, s kojom se suočila. zbog tebe i mnogih koji su uspjeli kao što si ti, svakim danom sve više volim svoj posao i uprko s različitim teškoćama koje nosi sa sobom, dajem svaki atom snage da vam pružim pomoć, prihvatanje, podršku, ljubav, jer vi to zaslužujete. Tako da, tvoj posao je, ono, radim svoj posao, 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 ali u stvari Tvoj posao je misija, na neki način jedna vrlo specifična misija. Um, u kojoj mjeri utiče na tvoj uh, privatni život? Kako ostaviš nekad sve to što čuješ i vidiš i proživiš? Da li u stvari možeš da ostaviš i ono, odeš kući? Da, da, li, da li ode sa tobom? Da li te nekad progoni? Da li ti ne da mira? Prosto, ili, je, ili vježbaš da... da, da pa, da, da toga ne bude. Dosta često ovaj, moji članovi porodice mi kažu da dosta radim i dosta često može i ne razumiju zašto toliko radim. Ovaj, pogotovo od kada sam postala direktorica pa kažu direktori svi manje rade, samo ti radiš više od kada si postala eh, <laughs> dan, <laughs> ovaj, ali upravo kao što si rekla, to jeste moja misija. Ova, ja tokom studija sam negdje donijela odluku da ću da radim sa ovom populacijom i stvarno negdje to išao sam napisala e, u tom postu da kad vidim svoje klijente ili klijentkinje da su uspješno završili tretman, da funkcionišu, da su postali funkcionalni članovi društva onda stvarno znam da e, sve ima smisla. Ova, naravno da postoje odricanja, ne mogu da kažem da nema odricanja u nekom e, smislu mog privatnog života ali se trudim da negdje e, vikendima da kada sam na odmoru e, ovaj ta vrijeme iskoristim da e, se vratim nekim stvarima koje ja volim da ovaj, e, se trudim da i, o, imam redovnu komunikaciju i gledanje sa svojim prijateljima i upravo negdje to druženje ovaj, me e, puni tu snagu koja se može u nekom trenutku troši i da često volim da ovaj, boravim u prirodi sad mogu da kažem malo zanemarila ali naravno dala sam obećanje da ću se vratiti volim planinarenje i upravo na taj način mi to pomaže da skupim tu neku snagu koja mi je neophodna ono što također mogu da kažem jeste da svi mi terapeuti u smo osobe koje moraju proći lični rad i koji imaju određenu superviziju od svojih terapeuta tako da je to neki način gdje mi ovaj se punimo ovaj i trudimo da uh, koliko tolko ne nosimo uh, sa sobom te životne priče ali jako je teško ne nositi to mm -hmm. sa sobom ja kažem dosta često mi se dešava i da kući sjedim i da onda negdje vraćam film o nečemu što sam radila sa klijentima i zato kažem uh, da ne možemo baš da zaključamo kad izađemo iz kapije ustanove zatvorimo kapiju nego negdje i u svom privatnom životu moramo nositi dio toga. Ali ja kažem, ono kad izabere čovjek neki svoj e, posao, neki svoj cilj i svoju misiju, onda je spreman da, da bi nešto dobili, moramo i nečega da se odreknemo i to je nešto što ja učim klijente, da, da u životu uvijek mora nečeg čovjek da se odrekne da bi dobio nešto. Tako da danas si se odrekla dosta svog vremena da bi došla kod nas, ali smo dobili jedan sjajan razgovor, tako da hvala ti od srca i nadam se da se uskoro gledamo pa ćemo o nekim drugim temama koje, eto zbog nedostatka vremena nekako nismo stigli da pomenemo, veoma su važne, ali razgovarat ćemo još. Hvala puno. E, eto ja mogu da kažem da nisam baš izgubila sve danas, dobila sam priliku da prošetam barom, nisam okay. bila odavno i hvala vama na pozivu, bilo mi je zadovoljstvo i tu sam za dalju saradnju. Hvala puno.